Hipo Alpeadria. S vama, uz vas, za vas. U Varaždinskom, a istovremeno na Međunarodnom festivalu animiranih filmova djece i mladih prepoznali smo kvalitetan projekt i hvale vrijednu inicijativu koja zaslužuje najbolju moguću potporu. Pritom smo ponosni na činjenicu da je Hipo Alpeadria banka pratila Wafi od samog početka, to jest dok je ovaj projekt bio tek u fazi ideje lokalnih entuzijasta, te smo iznimno sretni da smo dali svoj doprinos što Wafi iz godine u godinu raste i dobiva na značaju. Hipo Alpeadria banka tradicionalno podupire projekte od najvećeg kulturnog i društvenog značaja, te je već dugi niz godina prijatelj i financijski partner nekih od najznačajnijih kulturnih događaja u Hrvatskoj. Naša poslovna politika temelji se upravo na aktivnom sudjelovanju u životu lokalnim zajednicama i podršci njihovim gospodarskim, kulturnim i društvenim projektima, te se trudimo pomoći gdje i koliko možemo. Pogotovo kad se radi o inicijativama i projektima koje pomažu zajednici te djeci i mladima, koji unutar našeg poslovanja imaju iznimno bitno mjesto i za koje imamo posebno prilagođene i osmišljene proizvode poput Hipo Limač ili Hipo Teens štednje. Stoga smo ponosni što i ove godine sudjelujemo u realizaciji Wafija u kojem smo prepoznali kvalitetan projekt obrazovnog i zabavnog karaktera koji promovira maštu, kreativnost, druženje i mladenački entuzijazam. Grad Varaždin i Varaždinska županija iznimno su važan dio razvojne poslovne strategije Hipo Alpeadria banke, te ćemo definitivno nastaviti biti kvalitetan partner i sudjelovati u ostvarenju velikih mogućnosti koje su pred ovom regijom kako gospodarskih, tako i kulturnih i društvenih. Za kraj dopustite mi još samo da u ime Hipo Alpeadria banke čestitam organizatorima na još jednom odlično pripremljenom programu. Hipo Alpeadria. S vama, uz vas, za vas.